Kako postupiti ako je žena prinuđena raditi kratke rukava jer je sama sa djecom? Žena radi sama i ona privređuje, nema od čega drugog živjeti. Stanje je takvo kakvo i mora raditi kratke rukava. Radit će tako kako jeste. To je nužda. Možemo li kazati, sjedni, nećeš ništa. Žena prinuđena da radi nešto što je zabranjeno šerijatski, muškarac radi na mjestu gdje je zabranjeno šerijatski da radi, radi nekakav posao koji je sporan sa šerijatskog aspekta, nema drugog posla, kažemo traži drugi posao na sve moguće načine, trudi se maksimalno, a radi na tom poslu dok ne nađe šta? Zamjenu. To ne znači da je dozvoljeno, nego je to nužda. Ona je otkrila avret zato što je nužda, zato što mora živjeti, a nema od čega drugog živjeti. A ne znači da će se time pomiriti cijeli život ostati u rati, nego znači dužna je iz tog momenta da potegne sve moguće veze i da pita i traži i novine i tamo onaj, ne znam, biro i da traži da dođe do drugog posla koji je ispravan šerijetski ili je u najmanju ruku šta? Bolji od aktuelnog. A ako nema ništa drugo, i ako je to jedini izvor primanja i ne može ni odakle drugo da se finansira, onda je to nužda i ostaje tu i znači gleda da što prije riješi svoj problem na bilo koji način.